Ponovo iz Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući brojnim demografskim mjerama koje vlada Županije Zapadnohercegovačke provodi zajedno s jedinicama lokalne samouprave, ova županija i dalje jedina u Federaciji BiH bilježi pozitivan prirodni priraštaj. Prema podacima Ministarstva financija te županije vidljivo je kako se iz mjeseca u mjesec broj korisnika naknade u visini od 500 konvertibilnih maraka za svako treće i iduće dijete povećava. Županija Zapadnohercegovačka jedina je županija na prostoru BiH koja ima pozitivan prirodni prirast. U srpnju ove godine na prostoru Širokog Brijega, Ljubuškog, Posušja i Gruda rođeno je 119 beba, što prema ranijim podacima predstavlja mjesečni rekord. Ukoliko bi se taj trend nastavio, znači istim, ajde kažem tako, brojkama ili intenzitetom koji je do sada bio, onda bi mi imali preko 950 beba, znači, rođeni u ovoj godini, što je u odnosu na, recimo, 2022. kad je bilo 706 ili 2023. 823, značajno povećanje. Statistički gledano, općina Gruda ima negativan prirodni prirast, odnosno broj umrlih veći od broja rođenih. U srpnju je rođeno, odnosno u matične knjige rođenih upisano, 22 bebe. Ali bez obzira na negativne brojke, načelnik općine kazao je kako rade na poboljšanju demografske slike sukladno mogućnostima općinskog proračuna. Rodilje prvog, drugog i trećeg rođenog djeteta, osim onih županijskih, o čemu se već pričalo, imaju i jednokratne godišnje pomoći iz općinskog proračuna, tako da svaka majka, za primjer radi, za treće rođeno dijete, svake godine po 500 maraka dobiva iz općinskog proračuna do njegove navršene pete godine, odnosno šeste godine, dok pođe u školu. Podsjetimo, ova županija u srpnju 2022. godine usvojila je demografsku mjeru kakvu nema nitko u regiji. Mjesečno se isplaćuje 500 maraka za svako treće i sljedeće dijete u obitelji do djetetove sedme godine života. I ta mjera, evo koliko imamo odnosno podatke službene, daje značajne rezultate. Naša županija već nekoliko, duži period, već godinu i pol dana, konstantno povećava se broj rođenih beba. I zadovoljni smo kako, koje rezultate daje te naše mjere pronatalitetne. Prema podacima iz Ministarstva financija Županije Zapadnohercegovačke, u 2023. godini obiteljima s troje i više djece isplaćeno je ukupno 10.397.000 maraka, dok je za tekuću godinu za tu namjenu planirano 12.836.000 maraka.